večeras u Dnevniku donosimo. Borba protiv nasilja nad starijim bila je tema okrugloga stola kojeg je organiziralo Gradsko društvo Crvenog križa. Profesorica Marijana Blažić sa Veleučilišta u Karlovcu je dobitnica državne nagrade za popularizaciju i promidžbu znanosti. Volonterski program Pomoć u učenju kojeg vodi profesorica geografije Margareta Kulaš prepoznatljiv u cijeloj Hrvatskoj. Poštovani gledatelji, dobre vam večer. U specijalnoj bolnici za produženo liječenje Duga Resa pušten je u rad novi ultrazvuk. Vrijednost ovog dijagnostičkog uređaja je 400.000 kuna, što je osiguralo Ministarstvo zdravstva. Prema riječima ravnateljice Dugoreške bolnice Višnje Mihalić-Mikuljan, omogućena je time bolja ultrazvučna i radiološka dijagnostika. To je novi aparat, dakle, koji je puno bolji od onog starog, zbog čega će naša kvaliteta rada porast. Dakle, aparat ima veću rezoluciju, vide se neke stvari koje se možda prije nisu vidjele, mada na rengenu kažu da je uvijek kvaliteta u oku promatrača, ali sigurno će im rad biti olakšan. To je aparat koji se zove Samsung Medison HS50, i ima tri ultrazvučne sonde za ultrazvuk dojki, za ultrazvuk abdomena, ultrazvuk štitnjače i ultrazvuk zglobova. Kod male djece to radimo. U gradu Karlovcu uručeni su ugovori o stipendijama učenicima i studentima koji imaju prebivalište na području grada Karlovca. Stipendije se dodjeljuju temeljem kriterija općeg uspjeha i kriterija deficitarnosti zanimanja. Ukupno je dodijeljeno 70 stipendija, 36 studentskih po 1000 kuna i 34 učeničkih po 500 kuna. Dobivat će se 10 mjeseci u godini. Evo, to je jedna briga od grada Karlovca koju želimo nastaviti i želimo da vam makar malo pomogne na vašem školovanju i na putu do vaših zanimanja. Još jednom čestitke, želimo vam puno, puno uspjeha u školovanju, puno, puno uspjeha u životu. Borba protiv nasilja nad starijim osobama jedna je od važnijih tema za razvoj društva 21. stoljeća. Gradsko društvo Crvenoga križa Karlovac je u sklopu programa Dnevni boravak za starije osobe Aktivni kutak 60+ organiziralo okrugli stol pod istim nazivom. Karlovačko društvo Crvenog križa već godinama radi sa starijom populacijom grada Karlovca i okolice. Trude se u skladu sa svojim mogućnostima i ovlastima poboljšati kvalitetu života starijih članova lokalne zajednice. I pokušavamo što više približiti toj populaciji starijih osoba, šta to znači, na koji način se mogu prepoznati opće nasilje koje se vrši na njima, da li od njihovih uže obitelji, da li od nekih susjeda, sredine ili toga, i na koji način one da to spriječe, gdje se mogu obratiti, gdje mogu potražiti pomoć, kako opće to prepoznati. Stanovništvo Republike Hrvatske zbog demografske slike pripada starijim društvima. U takvim se okolnostima mora progovarati o problemima i oblicima nasilja nad starijim osobama. Prije svega tu je možda neko psihičko nasilje koje se odnosi na to da osobu omalovažavate, da ju ne uvažavate kao sugovornika kompetentnog, da recimo ih vrijeđate, omalovažavate zbog starosne dobi ili nešto slično. Isto tako ta oblici nasilja mogu biti fizički. Mnogi se problemi i neprikladna ponašanja mogu spriječiti preventivnim aktivnostima, o čemu nam je progovorila Andreja Navijalić, ravnateljica ustanove za zdravstvenu njegu u kući Karlovac. Kad govorimo o temi nasilja u obitelji, mi jedino što možemo je prepoznati situacije u kojima se može događati ili i možemo na taj način onda upoznati Centar za socijalnu skrb sa nečim što se nama čini da u obitelji nije adekvatno.
Ljudi koji rade sa starijim osobama s invaliditetom svjedoci su različite vrste nasilja nad svojim štićenicima. Prema riječima predsjednice Saveza udruga osoba s invaliditetom Karlovačke županije, Blaženke Presećan, uzrok je često ranjivost navedene populacije. One su dvostruko zlostavljeni, samim tim što su osobe s invaliditetom, jer oni su uistinu upućeni na pomoć obitelji, zajednice, udruge i društva. I budemo iskreni, ne smo biti licimerni, moramo reći iskreno da je to teško. Nasilje nije samo fizičko, nego i svako ponašanje koje utječe na normalan život starije osobe. Kako bi se svako nasilje pokušalo spriječiti, potrebno je poslušati savjete. Zato kad govorimo o krađama, onda bi građanima dali par savjeta da doista obrate pažnju na osobe koje puštaju u svoj dom, da li te osobe poznaju ili ne poznaju. Pa čak i poznate osobe često mogu biti počinitelji određenih krađa u njihovim domovima. Da zaključavaju svoja vrata, a kad im nepoznata osoba zvoni, da nikako ne otvaraju, pa čak ako se i predstavljaju kao djelatnici nekih institucija. Udruge i ustanove poput Crvenog križa organiziranjem ovakvih okruglih stolova poboljšavaju međugeneracijsku solidarnost u društvu. U Gradskom društvu Crvenog križa Karlovačke županije uvijek je aktivno. Briga obiteljima iz Ukrajine, Sirije i ostalim socijalno ugroženim stanovnicima grada je konstantna. Kako bi im olakšali boravak ovdje, materijalno su im pomagali kroz donaciju hrane i odjeće, organizaciju izleta kako bi upoznali Hrvatsku pomaganjem oko zaposlenja. Tu je i pomoć starim osobama kroz program Zaželi, ali i projekt Mobilnost koji provode već treću godinu, gdje nude prijevoz starijim iz ruralnih područja koji imaju problem oko toga kako doći do liječnika ili trgovine. U pomaganje socijalno ugroženim stanovnicima građani se sami mogu uključiti, kazala je ravnateljica Branka Hastor. Koji ljudi nose, neko je nosio i nešto od odjeće za djecu, hrane. Tu je naša socijalna samoposluga koja radi kako za isto donacija koje imamo i za Ukrajince i Sirice i naše građane. I znači, vidite, povremeno su i naše djelatnice prikupljaju u trgovačkim centrima, postoje košare, ako ne mogu tog momenta. Mi smo ovdje od 7 do 15 sati, znači od ponedjeljka do petka, kad im je zgodno. Uopće nije bitno ona količina, bitna je namjera, i ako nas puno osjeti kilu šećera, bit će 100 kila. Ako ono bi, ne bi, nećemo nikad ništa prikupiti. Hvala svima koji se uvijek odazovu, hvala ljudima koji to imaju u srcu, pomoć drugima. Evo, mi smo tu samo oni koji to organiziraju, prosljeđuju, raspoređuju. Udruga obitelji poginulih hrvatskih branitelja iz Domovinskog rata Karlovačke županije organizirala je u Zorin domu okrugli stol Življenje u vremenu bez njih. Tim povodom snimljena su svjedočanstva hrvatskih branitelja i patera Vlade Mustača, koji godinama surađuju sa ovom udrugom i pružaju im potporu. Nakon prikazanog filma uslijedila je rasprava sudionika koju je moderirao specijalizant psihijatrije dr. Igor Salopek. Ja želim zaista na početku reći, nema zdravlja bez mentalnog zdravlja. I kad govorimo o mentalnom zdravlju, bezbroj asocijacija nam pada na pamet, ali sigurno jedna od onih najvažnijih je pitanje sreće. I cijeli život smo u potrazi za srećom, cijeli život pokušavamo doći do te sreće na ovaj onaj način. Međutim, relativno nedavno sam našao da se sreća nalazi kao riječ u jednom jako, jako starom praslavenskom korijenu koji dolazi zapravo od riječi susret. Dakle, to je naša zaista stara riječ. Nismo je posudili niti od romana, niti od Turaka, kao što puno riječi u hrvatskom jesu posuđene. Ovo je doista naša stara riječ i dolazi upravo susret. Susret i događaj. A i kad malo bolje razmislimo, susret, sreća, zaista nekako zvuči slično. Hrvatski časnički zbor pruža udruzi obitelji potporu od početaka osnivanja.
Prema riječima Ivana Kolenca, tajnika Saveza udruga Hrvatskog časničkog zbora Karlovačke županije, kršćanski je pomagati jedni drugima. Imate nekakvu životnu satisfakciju nakon svih tih godina, 5,5 godina u uniformi, nakon toga borbe za svoja prava, ostvarivanje svoje egzistencije, i onda morate pomoći nekom drugom da ostvari on svoju egzistenciju. Anđa Perak, predsjednica udruge koja je inicirala okrugli stol i snimanje filma na temu suradnje između braniteljskih udruga i njih, kazala je kako ih spajaju slične tragedije. Nama je teško, izgubili smo svoje najdraže, ali i braniteljima je teško. Oni su bili na ratištu i gledali kako im kolege umiru, stradavaju. Nekima su možda uspjeli pomoći, nekima nisu. Teško je, jer velim kad vidimo njih, zamišljamo a kako bi danas naši muževi izgledali da su tu s nama. Dr. Salopek istaknuo je ovom prilikom povezanost mentalnog zdravlja i duhovnosti, na što se nadovezao fra Vlado Mustač koji godinama pruža duhovnu potporu udruzi. Bog nas je stvorio takve kakvi jesmo. Darovao nam je slobodnu volju. Darovao nam je ljubav. Darovao nam je dobrotu, ali darovao nam je i zloću. Ali ne Bog, nego onaj neprijatelj Boži, koji onda radi sve da bi u nas unio razdor, nemir. A nemir stvara onda i razdjeljenje jednih od drugih. Pater Mustač zaključio je kako s Bogom možemo i u zdravlju i u bolesti biti sretni. U tome nam pomaže vjera, a tome su svjedočile i članice ove udruge kroz sve svoje životne izazove. Ne umire čovjek tada kad zadnja dogori mu svijeća, već on umire onog trena kada umre zadnji koji ga se sjeća. Profesorica doktorica znanosti Marijana Blažić sa Veleučilišta u Karlovcu dobitnica je državne nagrade za popularizaciju i promidžbu znanosti u području biotehničkih znanosti u 2021. godini. Također, prva je nastavnica na Veleučilištu u Karlovcu koja je do sada osvojila ovakvu nagradu. Na Veleučilištu u Karlovcu profesorica Marijana Blažić radi posljednjih 15 godina, gdje je napredovala iz zvanja asistenta preko predavača u profesora visoke škole. Godišnja državna nagrada za znanost mi je dodijeljena zbog niza aktivnosti. Ja ću sad samo neke onako ukratko nabrojiti. Znači, tu su bila tri velika projekta. Naš najveći projekt A3 znanja, gdje sam bila voditeljica projekta. Zatim još uvijek aktualni projekt Sirena, modifikacija procesa zrenja sira i razvoj proizvoda na bazi sirotke, te također jedan veliki međunarodni projekt Erasmus K2 Milked. Također tu je bilo i dosta znanstvenih radova, stručnih radova. Sudjelovala sam i u znanstvenom odboru na Prehrambeno-tehnološkom fakultetu u Osijeku za znanstveni skup. Također su tu bile i brojne gostovanja na radio i TV emisijama. Dekan Veleučilišta u Karlovcu Ivan Štedul kazao je kako je ovo prva takva nagrada koja je pripala Veleučilištu. Ovo je po prvi put da je neko na Veleučilištu u Karlovcu dobio ovu izuzetnu nagradu za promociju znanosti, pogotovo u području kojem Veleučilište prirodno po svojim studijima pripada. Čak mislimo da je možda i takva prva nagrada koja je otišla uopće u dio koji se tiče veleučilišta. Sjajno je zato što vidimo da se i na veleučilištima zapravo jako brine o znanosti i da veleučilišta sa svojim nastavnim kadrom imaju veliki potencijal upravo u području znanosti, promidžbe znanosti, popularizacije među mlađom populacijom i studentima svakako. Vrlo smo ponosni na našu Marijanu i veseli što je upravo ona dobila tu nagradu i zapravo preko nje i veleučilište u Karlovcu. Profesorica Blažić otkrila nam je kako je oduvijek bila zaljubljenik u znanost i mogućnosti koje ona pruža u smislu profesionalnog, ali i osobnog razvoja.
Pa jako je lijepo biti u znanosti, odnosno u znanosti bih rekla da vam je ovdje samo nebo granica i zapravo sve ovisi koliko ćete vi sebe dati u taj posao. Općenito kroz ovaj dugi niz godina već u znanosti bih rekla da sam imala priliku baš izgraditi sebe i zapravo biti primjer tim mladim ljudima koji ovdje dođu na prvu godinu našeg studija i gdje im onda ipak kroz te tri godine studija budete na neki način i uzor. Pritom ne mislim jasno samo na sebe, nego i na svoje kolege. Također, znanost je jako lijepa zato što zaista možete dati svoje mašti na volju. Tu je puno toga što želite doprinijeti razvoju općenito u svijetu. Također kroz sve ove projekte imate priliku surađivati sa brojnim ljudima u zemlji i inozemstvu gdje inače možda ne biste mogli surađivati da se bavite nekim drugim poslom koji je možda nekog zatvorenijeg tipa. Eto. Među mnogobrojnim projektima i radovima Marijane Blažić ističe se i slikovnica pod nazivom Sirolandija, koja je cilj promicanje kulture konzumacije sira kod djece. Prilikom jednog ručka sa mojom dragom kolegicom mi je palo na pamet pa kako u Hrvatskoj ne postoji ni jedna slikovnica koja se bavi problematikom mlijeka, mliječnih proizvoda, sira, znači nešto da se djeci približi. Pa evo, onda sam se odlučila u suradnji sa Hrvatskom mljekarskom udrugom napraviti slikovnicu. Sad je tu bilo raznih varijacija na temu kako će se zvati, pa evo došli smo do ovog naziva Sirolandija, bilo je Sirozemska, ali ovo je možda malo zvučnije. No što je bit priče Sirolandije? Znači, bila je promocija mlijeka i mliječnih proizvoda, odnosno da djeci objasnimo dobrobit mlijeka i mliječnih proizvoda za njihov rast i razvoj. Također smo htjeli educirati djecu o tome koje su zemlje najveći proizvođači sira. Moram priznati da nikad prije toga nisam čula da neko dijete došlo u dućan i da je tražilo mamu da kupi sir škripavac. Zapravo, ako to doma ne rade ili neko od obitelji, zapravo ni ne znaju šta je sir škripavac. Tako da nakon moje Sirolandije su mi dosta prijateljice znale reći kako sada djeca traže, mama, ja bi probala škripavac, kamember ili neki drugi sir. Što znači da smo zapravo postigli to što smo i htjeli i slikovnicu smo napisali, znači, kako na hrvatskom, tako i na engleskom jeziku. Profesorici Blažić želimo puno uspjeha u daljnjem radu i razvoju u znanosti. Pacijenti su i ove godine izabrali najdoktore. Zahvaljujući komentarima i iskustvima iz 7 liječnika iz Karlovca proglašeno najdoktorima. Jedan je od proglašenih i Dražen Tufeković, abdominalni kirurg. Tufeković je naglasio kako mu ova nagrada jako puno znači, da je bitno obostrano povjerenje između pacijenta i liječnika te ulijevanje sigurnosti pacijentu. Pa mislim da pacijenti, kad se dobijem povratnu informaciju da u meni vide sigurnost, onda uvijek nastavim biti dobro raspoložen, osim ih dati im potporu, suport, i to je mi jako bitno. I sami pacijenti kažu da oni se ne žele osjećati kao stvar na kojoj mi kao kirurzi radimo, da se oni isto emotivna bića, ljudi koji imaju svoje i previranja, prihvaćanja dijagnoze, borba sa bolesti, i naravno sve to utiče i na mene i na nas, sve kolege koje radimo, moramo to sve uzeti u obzir i da pristupimo pacijentu sa najboljim namjerama i postupcima našim. Prije godinu dana pokrenut je jedinstven projekt Pleševičkog vinogorja sa ciljem revitalizacije i podizanja vinarstva i vinogradarstva pod regije Pleševica. Završena je dokapitalizacija kojom je prikupljeno 4,9 milijuna kuna, pa s početnim ulogom temeljeni kapital sada iznosi 6 milijuna kuna. Po principu udjelničara u projekt se uključilo njih 105, od kojih je velik broj Jaskanaca. A ovu su priču u velikom broju podržali i vinari. Grad Jastrebarsko podržao je ovaj projekt sa 300 tisuća kuna, za što su podršku dali svi gradski vijećnici.
Pa prije svega rekao bih da je ovo jedna potpuno drugačija priča, poduzetnička priča od onih koje smo možda navikli gledati u našem društvu i u okruženju. Nastala je na inicijativu gospodina Pavkovića koji je dokazani poduzetnik i jako usko vezan uz vinarstvo, vinogradarstvo i cijeli ovaj naš kraj. I zapravo mislim da je ovdje presudno, često sam volio reći u ovim pripremnim fazama dok smo komunicirali sa ljudima, bez obzira što se radi o poduzetničkom poduhvatu koji mora imati svoju glavu i rep i plan i realizaciju, mislim da je ovdje bio jedan dosta bitan faktor zapravo i faktor želje da pomognemo kraju. I zapravo možda nije u životu baš sve matematika. Neke od najboljih stvari, neki od najuspješnijih ponekad su radili malo i srcem, ali ovaj projekt nije bio nešto u što smo ušli glavom bez obzira. Volonterski program Pomoć u učenju kojeg vodi profesorica geografije Margareta Kulaš prepoznatljiv je u cijeloj Hrvatskoj. Svrha mu je pomoći sirijskoj djeci, tražiteljima azila u novoj sredini u kojoj se nalaze. Svake subote tijekom godine profesorica Kulaš i njeni volonteri pomažu malim Siricima kako bi što bolje se snašli u Karlovcu. U gimnaziji Karlovac već nekoliko godina djeluje volonterski klub koji redovito sudjeluje u raznim humanitarnim akcijama. Jedna od poznatijih njihovih aktivnosti je program Pomoć u učenju, za kojeg su dobili nagradu kao najbolji volonterski projekt. Kako su Sirici dobili azil u Hrvatskoj, odnosno u Karlovcu i žive tu već 3 godine, postali su naši sugrađani. Moji učenici su pokazali volju da im malo pomognu u učenju hrvatskog jezika prije svega, a onda i malo sa školskim programom. Koliko je Sirijaca obuhvaćeno kroz vaše volonterske aktivnosti? Pa ukupno je došlo 5 obitelji. To su obitelji koji imaju veći broj djece, tako da jedno 15 djece osnovne škole. Oni pohađaju inače naše 3 osnovne škole u Karlovcu. Svake subote dolaze po pomoć naših gimnazijalaca u Grabriku, rade s njima u prosjeku 2 sata tjedno. Evo. Radionicama žele pomoći Siricima kako bi se što bolje snašli u novoj okolini. Zapravo kada dođemo, mi počnemo pisati zadaće s njima, učimo s njima, pomažemo im i to je zapravo jako zanimljivo vidjeti kako oni zapravo uz taj drugi jezik koji pričaju, kako su naučili hrvatski, kako zapravo funkcioniraju u školi i koliko se zapravo snalaze u gradivu koju rade, a kasnije nakon toga se igramo s njima i radimo zapravo što oni žele raditi i zapravo je jako lijepo raditi s njima, djeca je stvarno divna, ali nekada znaju biti malo nestašna, ali to je sve normalno za djecu, pogotovo zato što su ona idu u razrede od 1. razreda pa sve do 8. razreda osnovne škole, ali jako je lijepo raditi tako sa djecom. Komunikacija sa Siricima karlovačkim volonterkama nije teška, jer kako nam kažu, već su puno toga naučili. Jedino je malo možda gramatika šteka, ali stignemo se mi sporazumjeti. Jedino oni nekad znaju malo pričati na svom jeziku, pa su znali nas malo podučiti neke njihove riječi, ali u biti komunikacija je jako dobra, znaju jako dobro hrvatskim, pogotovo ovi stariji. Kako to da si se uključila u volonterski klub gimnazije? Pa prošli 2. razredi, to je sadašnji 3., su mi predložili ovaj predmet. Rekli su da je jako zabavno da ima znači, ta nastava zapravo u tom centru za mlade i da je to jako poučno, da ću puno toga naučiti i da ću se zapravo zabaviti. I to mi je odmah bio prvi izbor jer inače volim rad s djecom i to mi je jako zabavno i htjela bi se s tim dalje isto baviti. Rad sa djecom koja su sa svojim obiteljima došla iz Sirije, volonterski klub gimnazije Karlovac organizira svaku subotu u Centru za mlade u Grabriku. Tomislav Tomas, predsjednik navijačke udruge Iznad svih, proveo je nezaboravnih mjesec dana u Katru na svjetskom prvenstvu koje je pratio gotovo cijeli svijet. Tomas tvrdi da je ovo najbolje organizirano svjetsko prvenstvo ikada, prvenstveno jer se sve odvijalo u jednom gradu. Navijačka udruga Iznad svih postoji od 6. svibnja 2020. godine s ciljem okupljanja navijača i odlaska na utakmice, a njen predsjednik je Tomislav Tomas. Svjetsko prvenstvo u Katru neće nikad zaboraviti jer je proveo nezaboravnih mjesec dana u pravom nogometnom ozračju. Tomas tvrdi da je ovo najbolje organizirano svjetsko prvenstvo ikada, prvenstveno jer se sve odvijalo u jednom gradu. Pa ko šta je BBC pred, mislim, 2 dana bio objavio, to je definitivno najbolje organizirano svjetsko prvenstvo u povijesti.
moram pokuditi vas novinare i oni koji pišu i oni koji snimaju. Sve ono što se pisalo prije svjetskog prvenstva u Katru nema veze s vezom. Tolika ljubaznost ljudi, oni su definitivno uvezli nekoliko stotina tisuća volontera. To redom bude Kirgistan, Turkmenistan, Kazahstan, Palestina, Pakistan. Jedan podatak mi je zapeo ovako, da su kupili 4000 autobusa kako bi sve bilo, jel, kako bi navijačima čim jednostavnije bilo doći s jednog stadiona na drugi. Sve je povezano s metrom, vi praktički od jednog stadiona najudaljenijeg do drugog najudaljenijeg dođete za manje od 55 minuta. Prije 4 godine bio je na svjetskom prvenstvu u Rusiji, no ističe da je Katar kao organizator bio bolji bez obzira što su i Rusi kao domaćini bili jako ljubazni i dragi. Tomas se tijekom svog boravka u Katru družio s vatrenima u hotelu, a osobno je upoznao Juranovića, Gvardiola i Majera, dok je najteže bilo doći do Modrića jer se uvijek zakamuflirao, što je bilo i logično na sav pritisak javnosti i medija. Da, mnogi su čak mislili da nećemo ni skupinu proći zbog pomlađivanja ekipe, ali eto, dogodila se još bolja stvar, pobijedili smo Brazil, po čemu ćemo vjerojatno najviše pamtiti ovo svjetsko prvenstvo. Da, čak možda ne vi koji ste bili ovdje u Hrvatskoj, ali nakon 0-0 s Marokom u prvom kolu, mogu reći da smo mi već lagano kao navijači počeli pakirati kofere, jer desilo nam se to da 40 tisuća Marokanaca živi i radi u Katru i doslovce vjerojatno svih tih 40 tisuća došlo na utakmicu, i tako da na stadionu koji prima 45 tisuća, a nas je bilo neki 44 tisuće 300-tinjak, Hrvata je bilo 1000, i onda sam jednostavno dobio poruke da zašto se ne čujemo kao navijači. Sad si trebate zamisliti da 40 tisuća ljudi samo stoji i pričaju. Oni su puno glasniji nego nas 1000 koji smo, recimo, u navijačkom nekom štihu. Pogodak Brune Petkovića u 117. minuti za izjednačenje u četvrtfinalnom dvoboju protiv Brazila ostaće zapamćen kao pogodak koji je izazvao snažnu lavinu emocija samih navijača na tribinama. Samo finale Argentine i Francuske najređe ne bi ni komentirao, ali smatra da sve sluti na činjenicu da je Messi trebao dobiti ovo prvenstvo. Ipak Tomas ističe da je naglasak na našoj medalji koja je posve zasluženo osvojena. Vrlo vjerojatno iz ovog svega smo izašli kao pobjednici, s obzirom da evo Francuzi su odbili čak i svoj doček, što im ne ide baš u ruku. Argentinci su se neki osramotili, kao na primjer vratar koji je slavio onako svoju nagradu. Što ti misliš o svemu tome? Pa dobro, tog vratara, konkretno zašto je vratar uopće dobio nagradu, kada smo, recimo, mislim da je izašlo negdje usporedba sa Livakovićem, ne postoji rubrika u kojoj je bolji od Livakovića, ok, FIFA ima neke svoje kriterije očito. Francuzi su odbili bili doček, ali koliko sam vidio, na kraju ih je dočekalo neka šačica navijača. Mi smo doček odradili kako spada. I nakon mjesec dana bivanja u Katru morali smo ih ići pozdraviti. Tomas je prisustvovao i na dočeku Dejana Lovrena u Karlovcu prošlog tjedna na poziv gradonačelnika Damira Mandića. Dodaje da nije znao da će morati držati govor na pozornici, no drago mu je zbog poziva i što je uspio dignuti publiku na noge svojim navijanjem. Što misliš o Dejanu Lovrenu? Evo, novinari su ga jako negirali. A zapravo je pokazao da samo jednostavno voli svoju domovinu i da voli ono što radi. Pa ja sam, recimo, Lovrena stavljam u koš isto, recimo, ko sa Vidom. To su igrači koji igraju sa srcem i to, ako treba, ili ono ko s Čorlukom u Rusiji kad je s Kapicom onom igrao, kad ima razbijenu glavu. Znači, to su igrači koji daju 120% sebe. Naravno da će vas uvijek neki novinar možda isprovocirati, pa ono što je bilo, ne treba se na to bazirati. Čovjek je vrlo vjerojatno tako reagirao, posebno je bilo žao što je gospodin Pacak poslije izjavio i ispričao se. Daj Bože da Lovren još poigra malo duže, pa da se i u Njemačkoj družimo s njim. Putovanje u Katru je završilo, a sada se u sklopu udruge okreće Ligi nacija. Također uskoro počinje i svjetsko prvenstvo u rukometu koje će svakako pratiti. U
U većini krajeva djelomice sunčano. Na zapadu zemlje bit će oblačnije, a povremena slaba kiša padat će uglavnom na sjevernom Jadranu i Gorskoj Hrvatskoj. Puhat će umjeren jugozapadni vjetar, osobito u Gorju i jak, a na moru južni vjetar i jugo. Najniža jutarnja temperatura zraka u unutrašnjosti između 0 i 5 stupnjeva, duž obale od 6 do 11. Najviša dnevna od 10 do 15, na moru ponegdje i viša. Voziti će se mjestimicem po mokrim ili vlažnim i skliskim kolnicima, uglavnom na sjevernom Jadranu i Gorskoj Hrvatskoj, dok u središnjim predjelima navečer i ujutro lokalna vidljivost može biti smanjena zbog magle. Bez obzira na neobičajeno visoke temperature za ovo doba godine, podsjećamo sve vozače da je zimska oprema u Hrvatskoj obavezna do 15. travnja iduće godine na zimskim dionicama javnih cesta. Na graničnim prijelazima sa Slovenijom, Bosnom i Hercegovinom te Srbijom očekuje se pojačan promet osobnih vozila, osobito na graničnim prijelazima Bregana, Macelj, Maljevac, Stara Gradiška, Slavonski Brod, Bajakovo i Županja, a na Bregani, Macelju i Bajakovu teretnih vozila, poručuju iz HAK-a. Poštovani gledatelji, hvala na pozornosti i doviđenja.